Zbog izlijevanja rijeka na putne pravce, na području Tuzlanskog kantona još uvijek je na snazi obustava saobraćaja na regionalnim putevima Gradačac-Gračanica i Gradačac-Doboj. Znatno veći problem ističu u kantonalnoj upravi civilne zaštite magistralni put Tuzla-Kalesija, gdje je u mjestu Babajići došlo do pokretanja starog klizišta te se saobraćaj odvija za obilaznicama. Rješavanje toga problema za građane koji žive s ovu stranu tunela i s onu stranu tunela i koriste tu komunikaciju i dalje ostaje kao problem jer su putevi slabi, lokalni preko ove lokacije gore Požarnice, a drugi preko Živinjica previše obilazan, ali u krajnjem slučaju to je problem koji će se sasvim sigurno rješavati jedno duže vrijeme. Kada je u pitanju poljoprivredno zemljište, situacija je kritična na području općina Gračanica i Doboj Istok zbog izljevanja rijeke Spreče. Zbog visokog vodostaja rijeke Bosne, oko 400 hektara zemljišta pod vodom je u općini Doboj. Desetine hektara je pod vodom u općinama Kalesija i Živinice. Ovo uzvodno u Kalesiji i Živinicama će se vjerovatno naredni dan, dva povući, jer Spreča to prema hidroakumulaciji Modrac odvede, ali nizvodno zbog visokog vodostaja u samoj hidroakumulaciji i narednih dana će biti ispuštana velika količina vode na brani Modraci. Poplavljeno zemljište u Gračanici i Doboj Istoku će vjerovatno duže vrijeme biti pod vodom, a to znači i da će nad poljoprivrednim kulturama koje su zasijane na tim površinama biti velika šteta. Kada je riječ o plavljenju stambenih objekata, tu nije bilo velikih problema. U kantonalnoj upravi civilne zaštite ističu da je nekoliko objekata poplavljeno na području Gornjih Hrgova, Orahovici i u naselju Ciljuge općina Živinice. Pokretanje nekoliko klizišta zabilježeno je na području općine Tuzla i Srebrenik i u toku je njihova sanacija.